Dobrodošli. Pripremite se za ekskluzivni intervju s Ivanom Rubil, magistricom sestrinstva i glavnom sestrom dnevne bolnice za opstruktivne bolesti pluća u KBC-u Zagreb. Ne propustite ovaj poseban razgovor. Lijep pozdrav slušatelji Euforije. Evo, mi smo novi radio u Republici Hrvatskoj, tek radimo tjedan dana, ali imamo jedan zato poseban intervju vezano za svjetski dan astme. Evo, imamo i posebnu gošću koja će predstaviti. Napravit ćemo mali intervju, pa zato bih volio da poslušajte što ima gospođa za reći. Pa evo, molim vas, možete se predstaviti našim slušateljstvu. Dobar dan, iznimno mi je čast gostovati u vašem radiju, vašem novom radiju. Želim vam svu sreću u daljem radu. Ja sam Ivana Rubil, magistar sestrinstva, glavna sestra dnevne bolnice za opstruktivne bolesti pluća na KBC-u Zagreb, ali i tajnica udruge Udah života koja se bavi pacijentima oboljelima od opstruktivnih bolesti pluća. Evo, hvala što ste odabrali baš naš radio, što ćemo napraviti ovaj zanimljiv intervju. Pa možete mi reći što je astma i kakva je to bolest? Astma je jedna od najčešćih plućnih bolesti, ona je kronična bolest i računa se da je svaka 12 osoba na svijetu boluje od nje. Jako je velika prevalencija i u svijetu, tako i kod nas i prema zadnjim nekim podacima se računa da je u našoj državi oboljelo oko 250.000 ljudi. Moramo samo biti svjesni da se naša astma dijeli u 4 kategorije po stupnjevima, 1. i 4. Tako da je oni koji imaju 1. stupanj nemaju iste poteškoće kao i oni ljudi koji su u 4. stupnju, ali za sve postoji nada i za sve postoji lijek. To se moramo osvijestiti i jednostavno uhvatiti koštac sa time. Evo, mogu vas razumjeti, sam bolujem od astme i drago mi je evo što radimo ovakav zanimljiv intervju i mnogi ljudi boluju pogotovo od alergija, astme i znam kako je to. A možete mi nešto reći gdje će se održavati? Tako je udruga Udah života zajedno sa Torakalnim društvom i sa zakladom Kuća disanja organizira 4.5. Na našem trgu, početak Cvjetnog trga, ajmo reći Gundulićeva ispred hotela Dubrovnik, s početkom u 10 sati ovu subotu 4.5. javno zdravstvenu tribinu gdje će se svi ljudi koji dođu moći izmjeriti spirometriju i napraviti alergološko testiranje. Da li ima lijeka i kako se liječi, evo, za slušateljstvo koji ne znaju i koji možda sumnjaju na simptome, a da ni ne znaju da imaju astmu? Da, pa često ljudi dugo kašlju, pa onda nakon 2-3 mjeseca nekog suhog ili produktivnog kašlja čak ga i zanemaruju, pa misle da je to sve u redu, da će to proći, ali svakako bi nakon takvog dugo istrpljujućeg kašlja trebalo posjetiti specijalistu. Možemo za astmu reći da je to bolest sa 1000 lica, ali se ipak obilježava sa jednom kroničnom upalom dišnih puteva. Naime, što se događa, probat ću onako laički da je zanimljivo slušateljima. Naša sluznica u bronhima postaje jako hiperosjetljiva. Događa se to da se stvara dodatna sluz koja vam otežava onda disanje i ti protoci u bronhima su dodatno suženi. Tako da je kod pacijenata jako se može čuti čujno zviždanje u prsima, otežan je izdisaj, a udisaj još možemo napraviti, ali je još teži izdisaj. Jako se često pacijenti imaju noćna buđenja, karakteristično za samu bolest je buđenje između 2 i 4 ujutro, osjećaju zaduhu, neki čak osjećaju bol u prsima. Evo, to su neke od tih težih simptoma, ali koji imaju svi i samo su različito klasificirani. Može pomoći priroda, recimo more ili otići u prirodu, jel to pomaže astmašima ili odmaže? Ovako, dosta astmatičara je nažalost alergično i to na inhalacijske alergene i onda kada je bolest pod dobrom kontrolom, a to je naš cilj liječenja,
onda je svakako poželjno da se naš astmatičar bavi i rekreacijom, nordijskim hodanjem, da boravi na svježem zraku, da se kreće što više, da smanji svoje kile ako ima previše kila, da poveća svoju mišićnu masu. To je sve nešto što će njemu pridonijeti u dobroj kontroli astme, a onda će njegova kvaliteta života biti puno bolja. Svakako da se preporučuje šetnje uz more. Zašto? U rano jutarnjim satima pogotovo, a to je zato što iz mora se onda između 5 i 7 sati ujutro isparava puno aerosola koje vi sa vježbama disanja jako sebi puno možete pomoći. Nekada se prije nekih 20 godina je krenulo sa plućnom rehabilitacijom baš u našim primorskim krajevima i mislim da je to još uvijek živo i da je to jako dobri rezultati. Evo, baš mi je drago za sve ove informacije koje ste podijelili. Pa evo, imam pitanje, što očekujete nadalje što se tiče ovih akcija? Možete mi nešto više o tome reći? Evo, ovo je naša već 6. akcija po redu, jako smo sretni i ponosni na to. Najviše ono što me veseli je sama edukacija pacijenata, ali i edukacija obitelji, familije od oboljelih, jer ponekad si pacijent sam ne može pomoći. Ono što je nama bitno za našu astmu je to da se lijekovi, većina lijekova uzima takozvane pumpice. Znači te pumpice su inhalacijska terapija koja se uzima na taj način da se taj lijek mora udahnuti. Sad, vi kad imate tabletu pa ju popijete i vi ste sigurni da je ta tableta, taj lijek došao na dobro mjesto i da će on sa svojim kemijskim svojstvima djelovati točno na to što je liječnik specijalista želio. Kad imate inhalator i ne znate da li ste ga dobro uzeli, da li je taj lijek došao dobro do tih sitnih malih naših dišnih puteva i tu nam je edukacija uzimanja samog lijeka jako važna. Uvijek je dobro ponoviti kako se koji lijek uzima. I čak na javnozdravstvenim akcijama volimo da pacijenti dođu sa svojom pumpicom i oni slobodno pitaju ali kako se taj lijek uzima. Pacijenti koji su kod nas u kontroli nekih par godina, uvijek svaka 3-4 mjeseca malo se to ponovimo, možda neki novitet izađe, možda se promijeni terapija i nije nikakvo niti sramota pitati, niti ponoviti. I mi to baš onda sa radošću to volimo naglasiti i sretni smo kad vidimo da pacijent se sam interesira kako to jel dobro radi i na kraju krajeva kad vidimo da on to dobro radi. Pa evo, hvala na ovim informacijama. Evo, zaista ja sam astmaš. Ponekad me bilo i sram koristiti pumpicu u javnosti, što će ljudi reći, ali evo, navikao sam se. To je ipak normalno stanje i ljudi to moraju prihvatiti. A možete mi molim vas reći neke poznate ličnosti koje imaju astmu, ako možda možete podijeliti? Pa, nažalost, mi smo još uvijek takvo društvo da imamo dosta stigmatiziranu populaciju i nije nam to drago. Uvijek se trudimo da se stigma sa same bolesti i samih pacijenata makne. Pa ne mogu sad imenovati točno tko ima astmu od naših poznatih osoba, ali ajmo reći da i našim nekim poznatim sportašima koji su stvarno napravili velike uspjehe na svjetskoj sceni nije astma nikako ometala, čak mislim da im je, neću reći pomogla, ali da su se onda morali truditi više, ali svakako im nije ometala i oni su postigli sve uspjehe, tako da djeci, maloj djeci koja obole, a astma se može javiti već u dojenačkoj dobi, i češća je do puberteta u dječaka, kasnije prevladava kod djevojčica. Poželjno je da se djeca bave nekim sportom, da jačaju svoj vitalni kapacitet pluća i da bude onda to sve pod dobrom kontrolom. A možete mi reći, ima neke vježbe disanja vezano za astmu? Svakako, postoje vježbe disanja koje su vrlo jednostavne, mogu se pogledati na YouTube-u i to su snimili naši radni fizioterapeuti koji na svakodnevnoj bazi to rade. U našoj klinici
provodimo plućnu rehabilitaciju koja traje do 3 tjedna, gdje se ne samo uz vježbe disanja, nego se radi i mišićna snaga, tako da jako puno ima dobrih rezultata i benefita sam pacijentu. Evo su stvarno odlične informacije. Pa kako su vaše očekivanja i nadanja vezano za ovu inicijativu koju ste napravili? Pa na samoj javnozdravstvenoj akciji gdje ćemo raditi spirometriju i alergološko testiranje predstavit ćemo evo jednu našu viziju koja je krenula ovako sa velikim snom, a nadamo se da će završiti, da će se realizirati i da će završiti vrlo dobro i uspješno, a to je jedna nacionalna kampanja koju smo zajedno sa farmaceutskom tvrtkom AstraZenecom, s Torakalnim društvom i kućom zakladom disanja pokrenuli. Zove se Ljubav bez dima za zdravu obitelj svima. Ciljana skupina nam je, ajmo reći, vrtićka dob djece i predškolska i školska ranija dob, nadajući se da ta djeca neće početi pušiti i nadajući se da će ta djeca svoje bake, dede, mame ili tate koji nažalost možda puše nagovoriti da prestanu pušiti. Dječji zbor Bajka otpjevat će jednu pjesmicu koju glazbio gospodin Terović. Djeci će se pridružiti i pjevač Bojan Jambrošić, tako da se stvarno nadamo da će ta javna zdravstvena tribina biti popraćena sa medijima i da će imati veliki odaziv naših građana. Pa hvala vam na tim informacijama. Pa ne znam da li se možda sjećate, nekad je na televiziji voditelji su znali pušiti javno i to je bilo zastupljeno cigarete, da. Da, u Dnevniku, sjećam se, ja sam ta generacija još uvijek, da je bilo normalno da se i u bankama ili gdje ste god došli na neki sastanak uvijek je bila pepeljara i to. Na sreću se to sad izbacuje, ne želimo stigmatizirati pušače nikako i nažalost opstruktivne bolesti pluća se ne događaju samo radi pušenja, već i radi sve češćeg zagađenja zraka i nekih genetskih predispozicija. Nije samo pušenje glavni rizik za nastanak bolesti, ali je svakako jedan rizik koji pridonosi da se ta bolest može pojaviti. Pa tako možemo reći i zagađivanje okoliša recimo. Tako je, da, to sam upravo spomenula, da nije samo pušenje, nego je stvarno i naša klima se mijenja, trebali bi to osvijestiti, ali nažalost to je već globalni problem, tako da evo, udruga se još sa time ne bavi. Evo, hvala vam na ovom intervjuu, evo zahvale i poziv za podršku, možete još nešto reći za kraj? Pa znam da je Bjelovar malo dalje od Zagreba, ali evo imamo i mi neke svoje pacijente drage iz Bjelovara i ja vas sve pozdravljam koji me slušaju. Ako ste slučajno u Zagrebu 4.5. Ispred hotela Dubrovnik s početkom u 10 sati, dođite, podržite, mislim da će biti zabavno i da možemo nešto napraviti, da možemo nešto novo naučiti. Ako ništa drugo, provjerite svoj vitalni kapacitet sa jednom spirometrijom koja nije invazivna pretraga, koja ne boli i mi ćemo tamo to s vama zajedno odraditi. Hvala vam. Evo, hvala. I još jedno pitanje, evo za kraj, ako nije problem, da možete reći gdje, poslije te akcije, gdje da se vama ljudi jave, evo, ako je neko zainteresiran iz Bjelovara, ako nas neko sad upravo u ovom trenutku sluša. Da. Može, znači udruga ima web stranicu www.udrugaudahzivota.hr. Tamo se može učlaniti, pristupnica je na stranici, neka se učlani, može nam poslati mail i onda ćemo mi naravno svakako odgovoriti na to. Evo, udruga počiva na entuzijazmu nas nekolicine, ali se trudimo biti brzi i evo, da odgovorimo svima. Zahvaljujemo u ime cijelog tima Euforije, hvala vam što ste nam dali intervju i hvala vam lijepo. Evo, drago slušateljstvo, čuli ste ovaj prekrasni intervju sa prekrasnom gospođom, hvala vam što ste sudjelovali u tome, evo čuli ste ove informacije, hvala, do slušanja. Posebna emisija na Radio Euforiji, novosti i savjeti.
Saznajte sve o glazbi, sportu, umjetnosti, književnosti, zdravlju i još mnogo toga. Pratite nas na društvenim mrežama i slušajte Euforiju, vaša euforija.